U 14. kolu druge Hrvatske nogometne lige Haške na Pešćenici ugostio gradskog rivala Rudeš. Hašku iznimno važna utakmica za bijeg s dna tablice kako bi što prije izašao iz opasne zone u kojoj predugo boravi, dok za plave iz Rudeša svaki pozitivan rezultat bio bi dobar. Svjesni situacije, jedni i drugi vrlo žustro krenuli su utakmicu, a već prvu pravu prigodu zapucao je Marko Lozo na samom početku. Nakon toga redaju se šanse Haška, jedna za drugom, Lepinjica pa tri puta Tomislav Medved. Čestitke igračima Rudeša, oni su svoje šanse iskoristili, mi svoje nismo, bilo ih je 6-7 dobrih. Mislim da smo igrali dobar nogomet danas, međutim njihov gol je jednostavno bio predobar za nas i obranio je čovjek sve. U drugom dijelu Haške dodatno pritisnuo goste, svjestan da Rudeš može kazniti svaku malu grešku, a pogotovo iz prekida, gdje su Rudeš Boysi vrlo opasni preko Matije Cmrešnjaka i Borisa Ajterovića. No Hašk se ne predaje, već dodatno pritišće i uz malo sreće mogao rezultat biti drugačiji. Pa, mislim da cijela ekipa zaslužuje same pohvale. Teško nam je bilo, nismo 6 kola već nikoga pobjedili. Trebali smo se vratiti u život i mislim da smo danas dokazali i treneru, upravi, navijačima da vredimo za dani tek natjecanja. Mislim da ova pobjeda iznimno važna. Imamo još jedno kolo do kraja prvenstva da se priključimo za vrh koji nam je bio imperativ na početku sezone. U nastavku promrzlu publiku zagrijao igrač kojeg zovu Medo, odnosno Tomislav Medved, prekrasni volejem sa ruba 16-terca. A nakon toga nije se znalo ko će podmetnuti nogu, odnosno zabiti gol. Izlaz je samo u radu i osvajanju bodova. Kod kuće i na strani, liga je takva da se 8 momčadi odvojilo, 8 je u problemima, tako da će biti, ja mislim, borba do zadnje kola za drugoligaški status. A kako bi Haškovci održali drugoligaški status, morat će bolje realizirati svoje šanse, jer u protivnome, prema nepisanom pravilu, protivnik te uvijek kazni. Baš kao što je to danas i Rudeš učinio i odnio 3 velika boda za priključak u gornji dio tablice.